Da dovasto mi je pozdraviti vas danas na potpisivanju ovih triju sporazuma kojima će se značno unaprijediti sposobnosti Hrvatske ratne mornarice i obalne straže, te koji doprinose jačanju vojne sigurnosti Republike Hrvatske. Nova oprema dobivena na korištenje kroz suradnju Ministarstva obrane s Ministarstvom mora, prometa i infrastrukture i Ministarstvo poljoprivrede doprinijet će učinkovitijem nadzoru i zaštiti naših prava i interesa na moru, a u skladu s međunarodnim pravom i propisima Republike Hrvatske. Za početak želim se zahvaliti predstavnicima Europske agencije za pomorsku sigurnost, znači sa ravnateljicom, koji su prepoznali važnost Hrvatske kao pomorske zemlje, te nam nastupili na korištenje vrijednu opremu koja daje nove sposobnosti našoj obalnoj straži. Sporazum o privremenom prijenosu imovine Europske agencije za pomorsku sigurnost na brig Republike Hrvatske pomoći će očuvati naš Jadran čistim u slučaju bilo kakve pomorske nesreće. A osim toga uvezuje našu obalnu stražu s europskim partnerima i njihovim sposobnostima.